Šta je zamka rada na sebi? Znate, to vam je ako imate one prijatelje koje uvijek idu na neki program, uvijek idu na neku radionicu, uvijek idu na neku edukaciju, međutim kad razgovarate s njima, njihovi problemi su uvijek isti. To je zamka rada na sebi. To su ljudi koji kao rade, ali zapravo koriste edukaciju, terapiju, radionicu kao izliku za zapravo nerad. I oni zapravo prate sve te programe bez aktivnog rada u njima. Aktivni rad na sebi boli. Aktivni rad na sebi je naporan i težak. Međutim, bez tog napora nema ni kretanja naprijed. A kamo će čovjek nego naprijed?